Rasvjeta je oduvijek bila važan detalj u domu. Međutim, u posljednje se vrijeme na nju obraća posebna pozornost. Rasvjetna su tijela ta koja se primjećuju u prostoru i čak mu daju svojevrstan dizajnerski potpis. Marnik je poznat upravo po širokoj ponudi rasvjete. Apsolutni trend u rasvjeti sada je, recimo, ajmo reći, neka rasvjeta iz 80-ih godina koja se potpuno vratila, malo se redizajnirala, ali ali je definitivno ona sad ono in. Zlato se vratilo, messing. Sve što smo ajmo reći zadnjih 10 godina bježali od toga i nismo mogli zamisliti tako nešto u svojim interijerima zbog ajmo reći tog nekog kiča. Sad se definitivno vratilo i daje tako neku eleganciju i posebnost svakom interijeru. Vječna kombinacija crne i bijele ili pak visilice i podne ili stolne svjetiljke u različitim metalnim izvedbama. Ova se rasvjetna tijela bez problema uklapaju u različite stilove uređenja interijera. Dapače, posebno su zapažena ako se isti dizajn provlači kroz više različitih verzija rasvjetnih tijela. Nekad je rasvjeta bila ta koja je dolazila na kraju uređenja interijera. Međutim, čini se da se trendovi mijenjaju. U zadnje vrijeme interijeri se zapravo uređuju po rasvjeti, a ne po namještaju koje smo kupili. Zapravo, većina dizajnera, arhitekata, a i ljudi, kao što sam primijetila, dolaze kod nas prvo po rasvjetu, a onda po namještaj. Zato što je rasvjeta, kao što sam na početku rekla, preuzela tako važnu ulogu u svakom interijeru, da se oko nje zapravo gradi, ajmo reći, cijela ta priča, a ne cijela priča pa na kraju rasvjeta. Upravo za takve ljubitelje moderne rasvjete Marnik ima širok asortiman koji se međusobno može kombinirati. Osim rasvjetnih tijela primijetili smo i zanimljive žarulje. Te žarulje, recimo, koje mi volimo stavljati u tu modernu rasvjetu ili rasvjetu, kao što sam rekla, 80-ih godina, koja je zapravo specifična po tome što je tehnički neke podrške, to je zapravo najnovija tehnologija LED rasvjete koju su kombinirali sa tim starinskim izgledom žarulje koje, recimo, možemo reći podsjećeno zapravo na prvu žarulju koja je zapravo bila uopće postajala. U svakom slučaju, vesele nas interijeri koji imaju originalan potpis. A s ovakvom rasvjetom, takav može biti svaki interijer.